Izvozno orijentisana preduzeća s područja federacije dobila su grant poticajna sredstva u vrijednosti 1 000 000 maraka. Dodijelilo je i Federalno ministarstvo poduzetništva i obrta kako bi olakšali njihov opstanak i rad te omogućili otvaranje novih radnih mjesta. Grant poticajna sredstva dodijeljena su malim i srednjim poduzećima, koja su višegodišnji uspješni izvoznici. Sredstva su dodijeljena ukupno 44 izvozno orijentirana poduzeća. Za ovaj projekat koji je prihvaćen od strane vlade i Federacije Bosne i Hercegovine, mi smo obezbijedili 1 000 000 maraka. Svi koji su aplicirali na naš projekat i ispunjavali su formalno pravni uvjete su danas ovdje i mi s njima potpisujemo ugovore o korištenju ovih poticajnih sredstava. Sredstva od oko 20 000 maraka za svako poduzeće resorno ministarstvo dodjeljuje kako bi se olakšao njihov rad i opstanak, te kako bi omogućili otvaranje novih radnih mjesta. Nastojimo uhvatiti ritam sa unapređenjem tehnologija u Europi sa ovom vrstom proizvodnje. I evo, ovi grantovi sredstva koje smo dobili će nam pomoći da jedan segment samo unaprijedimo. Problemi prilikom izvoza ne postoje, uopće ne postoje. Problemi su najveći ovdje u zemlji, neplaćanje. Ostalo nikakvih problema nema. Ja očekujem zaista da će rasti izvoz iz Bosne i Hercegovine, jer zapravo izvoznici su i najstabilnija preduzeća u Bosni i Hercegovini, tako da nam to garantira da će i poslovanje, odnosno da će stvaranje ambijenta za nova radna mjesta biti snažnije u budućem periodu. Poticaj izvozno orijentiranim poduzećima su jedan od 13 programa kroz koje ovo resorno ministarstvo dodjeljuje grant sredstva poduzetnicima federacije.